Sada ću vam pokazati vježbe da imate lagodniji dan bez boli i da se krećete bezbrižno. Početi ćemo sa osnovnim pokretima kralježnice. Prvi pokret je dohvaćanje prstiju. Polako ćemo klizati rukama oko nogama i pokušamo se sagnuti skroz dolje. Nemojte forsirati ići kroz bol, ako možete, odite skroz do poda. Polako se kralježak po kralježak vraćajte prema gore. I ponovimo pokret, lagano dolje. Polako, svako ponavljanje ćemo osjetiti da ide puno lakše. Dakle, probajte gledati da podjednako osjetite obje strane da vas lijepo zatežu. Ovo ako osjetite iza lože da vas stežu, to su najčešće živci. Ako su oni stisnuti od mišića, davat će vam taj osjećaj zatezanja. Dakle, lijepo ih probajte poklizati. Svjesno idite dolje u pokret, znači svaki centimetar pokreta neka bude pod potpunom kontrolom. Idemo još 5 ponavljanja probati, ovako se spuštamo. Ovdje disanje nije toliko bitno, zato što su ove vježbe jako lake. Ovdje nam je samo bitno da podjednako imamo osjećaj na obje strane, da nam je potpunjivost na palcu, petama i rubovima stopala. Idemo još 3 ponavljanja probati dolje. Polako se spuštamo, podižemo, stisnemo pred krajem stražnicu, ponavljamo još 2 puta. Stisnemo opet stražnicu. Spustimo, stisnemo se zadnji put, malo zadržimo. I polako se. Sljedeći pokret koji možemo raditi je pregibanje kralježnice prema nazad, dakle guramo kukove prema nazad, ruke stavimo na vrh zdijelicom iza i sada polako guramo kada hoćemo zdijelicom ići prema naprijed. Dakle, nemojte razmišljati da padate nazad, nego da gurate zdijelicom prema naprijed. Stišite stražnicu obavezno, zapušite koljena i polako gurajte kako bi pokret bio iz leđa. Stegnemo pred kraj, tu isto gledajte da podjednako osjećate zatezanje sa obje strane. Polako guramo, drugo ponavljanje, polako se. I lagano vratimo. Ovdje isto tako disanje nije bitno, još uvijek smo tim laganim vježbama. Četvrto ponavljanje, gurat, ne zaboravim stiskati stražnicu obavezno. Nemojte savijeti koljena, još malo, stisniti, vraćati. Ovdje isto u bilo kojem momentu, na bilo kojem ponavljanju, ako osjetite nekakvu sumnjivu bol, preskočite u vježbu, znači nemojte se zadržavati u nekom pokretu koji vas smeta. Ali ako ste uspjeli napraviti 5 ponavljanja, ćemo još 2 ponavljanja i polako, krećemo sljedeću vježbu. Stisnemo, guramo, zadržimo malo zadnji put uvijek i polako vratimo. Sljedeća vježba. Stavimo ruke pored tijela. Sad ćemo klizati rukama po nogama ovako sa strane kada hoćemo ići prema koljenima. Ali nemojte gurati previše ruku dolje jer to nije pokret iz kralježnice. Gledajte da se gibate iz kralježnice, kao da radite slovo C. Ruka vam je samo smjernica kojom kližete po nogama, ali neka pokret bude iz mišića kralježnice. Dakle, svjesno stišite te mišiće kada idete u taj pokret. Evo, ja ću staviti ovako ruke da vidite kako bez pokreta. Znači, samo guramo zdjelicu u jednu stranu, a ovdje stežemo ovim bočnim mišićima truha u drugu stranu. Ponovimo ovo nekakvih 10 do 20 puta. Znači, polako, svjesno gura zdjelicu, stiskati bočni dio truha obavezno, gledati ispred sebe i gledajte da podjednako osjetite obje strane. Ako to ne uspijete osjetiti, probajte malo zarotirati zdjelicu lijevo ili desno, odnosno naprijed ili nazad. I onda zadržite taj položaj i samo se opet vratite na pokret iz kralježnice. Kao zadnju vježbu volim napraviti ovo. Isprepletem prste, povučem malo prste kada ih hoću razdvojiti, kada guram laktove nazad u kralježnicu. Ono što moram osjetiti je zatezanje i aktivaciju mišića leđa. Zauzmem raskoračni stav u širini ramena, isprepletem prste, napravim tenziju u mišićima leđa, stisnem sada stražnicu i sada se polako, znači glava neka prati položaj ruku kada se rotiramo. Polako idemo pogled u jednu stranu, guramo pokret isto tako iz kralježnice. Nemojte dodavati pokret rukama, to neće ništa napraviti za kralježnicu. Dakle, opet ponavljam, pokazati ću ovako. Dakle, stavit ću ovako ruke, na primjer tu. Znači, pokret neka bude iz kralježnice.
niz ruku. Idemo još jednom, isprepletimo prste, vučemo laktove, stisnemo stražnicu i rotiramo u jednu stranu, zadržimo se malo i polako se zarotiramo. U drugu, pazimo da ne povučemo pokret iz ruku, ponavljam, i samo radimo rotaciju. Pratimo glavu, može ruku. Rotacija, stegnu stražnicu pred kraj. Kada idemo u lijevo, ono što bi trebali osjetiti je veće zatezanje desne stražnice, odnosno desnog kuka, a kada idemo u desno, više ćemo osjetiti lijevi kuk. Dakle, nekakvi poslovi u kojima se bavite tim rotacijama, nosite nekakav teret, osjetit ćete češće jednu stranu više. Naprimjer, radite na blagajni, stalno idete nešto prema desno, nije ni čudo da ćete osjetiti tu lijevu stranu više. Dakle, ovim vježbama onda pokušajte razgibati više suprotnu stranu, da si malo to razredite više. Idemo sada leći na strunjaču, ili pod. Potpuno legnemo ravno. Savijemo noge u koljenima i sada gurnemo malo, znači koljena prema strunjači dolje, ne previše. Spojimo pete i prste, ruke stavimo pored tijela. Sada dlanovima, laktovima i ramenima stisnemo dolje u podlogu, prsa guramo van, zatiljak gurnemo u strunjaču kao da radimo nekakav pečat. Znači ne dizati bradu prema gore ili prema dolje, doslovce kao ladicu da uvlačimo dolje. Ponavljam, stegnemo ruke, znači ramena, laktove i dlanove i sada sa svojim stopalima dižemo stražnicu prema gore, ne moramo previsoko, koliko možete, neko može ovako, neko može više, to nije bitno. Polako zadržimo par sekundi i polako spuštamo dolje, ali ne do kraja. Ja ću ovdje najzad spustiti do kraja, ali dalje sam u tenziji, znači nisam se potpuno opustio ovako, nego i dalje držim stisnutu stražnicu. Ponovno ruke stisnemo i ovu ću vježbu ponoviti do 10 puta. Ovo je jako ugodno za aktivaciju mišića kukova koji su najopterećeniji tijekom dana i najviše ih koristimo. A oni nam treba biti dovoljno jaki. Da izdržimo naporna stajanja, dugotrajna sjedenja ili šetnje. Idemo još 2 ponavljanja probati. Ovako stisnemo stražnicu, guramo rukama u podlogu, ne zaboravite. I još jedno ponavljanje ćemo napraviti. Stisnemo skroz, zadržimo i opustimo. Sada ćemo se prebaciti u položaj na trbuhu. Stavit ćemo noge, drugu ćemo ispružiti. Obavezno olakšajte si da ne bude nekakvih bolova. Samo se zarotirajte sada na stranu, odgrunite se rukom i polako se okrenite na trbuh. Stavite čelo na strunjaču ili na pod. Uvucite bradu prema stropu. Noge su ispružene i spojene ili mogu biti ovako, to nije bitno. I sada stavimo ruke ovako u položaj, kao nekakav Y da smo napravili. I sada možemo obje ruke u isto vrijeme gurati gore, zadržimo malo, osjetiti ćemo mišiće lopatice. Polako spuštamo dolje, ali opet ne do kraja i dižemo gore. Možemo u isto vrijeme raditi sa obje ruke, a isto tako možemo jednu po jednu ruku. Kako to izgleda? Na primjer, opet je sam na čelo, jednu ruku guramo dolje, a drugu podižemo prema gore. Vidite što vam je lakše, ovisno kako vas boli. Dakle, jednu ruku guramo dolje, drugu podižemo gore. Meni se sviđa više ova opcija. Guram čelo u podlogu, brada je vučena i podižem ruke skroz gore i kao da ih guram ispred sebe. Za kraj, ustati ćemo se ovako. Polako stavite ruke pored tijela, odgrunite se, sjednite na pete, lijepo zakoračite, pomozite se rukom, ako mi je nezgodno, ustavite se sada. Opet ćemo staviti ovako ruke. I sada ćemo malo razgibati zapešća, šake, a u isto vrijeme i zglobove dolje na leđima. Uzmemo ovako i sada u isto vrijeme guramo lakat desne strane dolje, a koljeno guramo naprijed i održimo se na prste. I sada neizmjenično ovo radimo. I savijamo zapešće. To. Bočno to izgleda ovako. Dakle, ovo kao da plešemo. To. Zaključamo koljeno kuk, stisnemo stražnicu. Zaključamo koljeno kuk, stisnemo stražnicu. I sada ta vježba ima smisla. Pazimo zapešća i uhvatimo nekakav ritam. Pokazat ćemo još jednom ovako, znači idemo. Ovo. Idemo. To. To. Stisnu stražnicu, zravno koljeno. Obavezno pripaziti na to.
Ovo možemo subjektivno raditi par minuta ako nam odgovara ili barem 20 do 30 ponavljanja. Ovo će biti sasvim dovoljno da zagrijete svoje tijelo, zglobove i da započnete dan bez boli i osjećaja krutosti. Obavezno se pretplati na moj kanal, klikni ovdje zvonce za novu obavijest kada izađemo video i lajkaj